Dobrodošli u svijet najljepših psa na svijetu. Ovdje je Mirko i sad ću ti otkriti koji su najljepši psi na svijetu. Psi sa liste zasigurno će vas oduševiti na prvi pogled. Radi se o pasminama pasa koje duže vrijeme dominiraju na ljestvicama diljem svijeta. U svijetu postoje razne ljestvice na kojima se mogu nalaziti razne pasmine pasa, ali ja sam nastojao izdvojiti pasmine koje su ove za najslađe i najljepše u svijetu. Lista top 10 najljepših pasmina pasa. Na 10. mjestu nalazi se pas Samojed. Uvijek nasmijani pas Samojed je po mnogima nezasluženo na samo 10. mjestu ljestvice najljepših psa. Samojed psi su prijateljski nastrojeni prema djeci i strancima, pametni, nježni, društveni i razigrani. Na 9. mjestu nalazi se pasmina Njemački ovčar. Njemački ovčar psi su izuzetno popularni kućni ljubimci. Nalaze se na ljestvicama najpopularnijih, najljepših, najpametnijih i najodanijih pasmina pasa u svijetu. Njemački ovčar psi su odani, pametni, radišni, poslušni, uvjereni, hrabri i oprezni. Na 8. mjestu nalazi se pasmina Lhasa Apso. Lhasa Apso psi su smireni, oprezni, hrabri, poslušni, predani, pametni i prijateljski nastrojeni. 7. mjesto zauzima pasmina Shih Tzu. Shih Tzu psi su ljubazni, pametni, živahni, odani, neovisni i oprezni. Na 6. mjestu nalazi se pasmina Border Collie. Border Collie je izuzetno popularna pasmina i nadaleko poznata po svojoj inteligenciji. Naime, radi se o najpametnijim psima na svijetu. Border Collie psi su pametni, energični, odgovorni, oprezni i uporni. Na 5. mjestu nalazi se pasmina Yorkshire Terrier. Yorkshire Terrier je mali, slatki i izuzetno lijepi pas te super kućni ljubimac. Mnogi vlasnici pasa smatraju Yorkshire Terrier kao najslađu pasminu pasa i na ljestvicama najslađih pasmina pasa često zauzimaju prvo mjesto. Yorkshire Terrier psi su hrabri, neovisni, pametni, samouvjereni i slatki. Na 4. mjestu ljestvice najljepših pasmina pasa nalazi se pasmina Malteser. Malteser pas je izuzetno mali, lijepi i slatki kućni ljubimac. Malteser psi su poslušni, ljubazni, živahni, neustrašivi, prilagodljivi, opušteni, razigrani i nježni. I sada slijede tri najljepše pasmine pasa na svijetu. Na 3. mjestu nalazi se pasmina Zlatni Retriever. Zlatni Retriever pasmina pasa poznata je kao prijateljska, ljubazna i vrlo lijepa pasmina. Zlatni Retriever psi su ljubazni, pouzdani, pametni i prijateljski nastrojeni prema svima. Na 2. mjestu najljepših pasmina pasa nalazi se pasmina Sibirski Husky. Ovi krzneni, slatki i prije svega lijepi kućni ljubimci su ove za jednu od najljepših pasmina pasa na svijetu. Sibirski husky psi su oprezni, prijateljski, pametni, nježni i društveni. I najljepši pas na svijetu je Pomeranac. Pomeranac su lovi ne samo kao najslađi pas, već i kao najljepši pas na svijetu. Pomeranac pasmina pasa ima prekrasnu dlaku koja ima mnoge obožavatelje diljem svijeta. Pomeranac psi su prijateljski nastrojeni prema svima, lijepi, slatki, društveni, pametni, razigrani i energični. Nadam se da ste uživali u listi top 10 najljepših pasmina pasa na svijetu. Želite li vidjeti više? U opisu sam pripremio za vas linkove na top 21 najljepših, top 10 najslađih, najpametnijih, najpopularnijih, najmanjih i najvećih pasmina pasa na svijetu. Ako vam je video bio koristan i dobar, kliknite like i pretplatite se kako ne biste propustili nove u budućnosti. Sačuvajmo naše kućne ljubimce zdravima i veselima, lijep pozdrav!